Treba li Saboru reforma? Meni se u studiju pridružila saborska zastupnica Marija Selak Raspudić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i lijep pozdrav svim gledateljima. I pozicija i opozicija su složni da treba Saboru reforma, zato sam to i rekla. Međutim, čini se da je to samo ovako deklarativno. Barem iz onoga... Da, prošlo sredstvo mogli vidjeti što se dogodilo u samom Saboru. Da, doista jest deklarativno, jer je Gordan Jandroković, predsjednik Sabora, meni onemogućio da moj prijedlog uopće dođe na dnevni red, a onda se cinično pokušao izvući nekim proceduralnim objašnjenjem da je to zapravo svejedno, hoće li ići odboru za ustav ili na dnevni red. Razlika je ogromna. Na dnevnom redu to će doći na plenarnu raspravu i ide prijedlog svim zastupnicima. A ako dođe samo odboru za ustav, što bi on najređe želio, onda završava de facto u ladici, jer ne mora nikada doći na dnevni red samo tog odbora, niti će ga iko vidjeti. Da, treba samo naglasiti da u odboru za ustav HDZ i partneri imaju većinu. I to bi zapravo značilo, po njegovoj interpretaciji, za koju smatram da je protuustavna, da samo parlamentarna većina može predložiti izmjene poslovnika. Znači, ja kao pojedinac, saborska zastupnica, mogu predlagati zakone koji uređuju život svih građana. Nas petina može predlagati izmjene ustava, ali ne možemo ni taknuti poslovnik. To nema nikakve logike i nije u skladu s člankom 3 Ustava koji podrazumijeva više stranačje i člankom 85 koji nam daje pravo da predlažemo zakone gdje nas izjednačuje sa saborskim odborima. Stoga očekujem da Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav zapravo i obrazloži to Gordanu Jandrokoviću i donese odluku da mi imamo pravo predlagati izmjene poslovnika. Uh-huh. Što očekujete da će napraviti Odbor za Ustav? Pa sve to lijepo zvuči u proceduri, ali evo idemo. Smatram da je ovo jedina ispravna odluka, jer alternativa je diktatura. Dakle, to nije tek jedno pitanje ili nekakva proceduralna zavrzlama kao što se možda nekima činilo koji nisu dovoljno upoznati s time što poslovnik jest. Alternativa je doista diktatura. To bi značilo da živimo u svijetu u kojem oporba nema pravo niti uputiti prijedlog, ne donijeti prijedlog, ne izglasati prijedlog, nego niti uputiti prijedlog o tome kako bi Sabor morao izgledati. I sad me zanima zapravo do koje će se mjere i sam Odbor za Ustav, s obzirom da u njemu HDZ drži većinu, kompromitirati ako pristane ići uz objašnjenje Gordana Jandrokovića da bi sačuvao njegov obraz i ne dozvoli zapravo da mi predlažemo i da onda to možda mora ići u dalje. Samo da pojasnim onima koji možda nisu pratili, šef Sabora poziva se na poslovnik koji je na snazi, prema kojem kaže samo Odbor za Ustav ima pravo predlagati promjene. Točno to piše u poslovniku, međutim on krivo tumači poslovnik. To je jedan od uobičajenih poslova Odbora za Ustav. Dakle, to je opis njegovog uobičajenog posla, a ne njegovo isključivo pravo. Nigdje ne piše da Odbor za Ustav samo ima pravo predlagati, nego da predlaže. To je njegov uobičajeni posao. Dakle, on krivo tumači poslovnik, a očito ne poznaje dovoljno dobro Ustav. Isključuje saborske zastupnike. Da. Ali mi ćemo tu proceduralnu zavrzlamu, nadam se, razriješiti uskoro na korist Ustava građana Republike Hrvatske i više stranačija. U sljedeći nekoliko dana bit će sjednica Odbora za Ustava. Rado bi da se koncentramo onda na same promjene koje su predložene, da građani doista vide što bi značila jedna kvalitetna reforma. To sam vas htjela pitati. Predložili ste izmjene, dakle, poslovnika. Koja je vaša vizija kako bi taj poslovnik trebao izgledati? Znači, ono što zapravo ne želim izgubiti i nadam se da nisam do kraja izgubila je jedna perspektiva izvana i čuđenje kada sam tek došla u Sabor, prije nego što svi uđemo u onaj jedan način funkcioniranja gdje postajemo donekle samodostatni, gdje sam bila šokirana kako loše funkcionira u djelatnom smislu. I na tragu vlastitog iskustva, činjenica sam 2 godine bila i najaktivnija zastupnica, ja sam predložila, odnosno obranila najveći broj amandmana zbog čega mi je GONG i dodijelio posebnu nagradu. Ja sam stavljala na papir polako i razgovarala s vrhunskim pravnim stručnjacima o tome što sve ne valja u funkcioniranju Sabora i što bi se konstruktivno moglo unaprijediti. Naime, osnovni problem u funkcioniranju Sabora koji ja vidim je da je potpuno pokidana veza između Sabora i građana. Mi smo u paradoksalnoj situaciji da smo predstavničko tijelo izabrano od građana, a da nas građani pojednostavljeno ne mogu smisliti. Dakle, daju nam izrazito loše ocjene. Zašto je to tako? Upravo to sam vas htjela pitati. Da, što imate neke jednostavne institute koji su nama na raspolaganju. Ima puno razloga, nije tako jednostavno. Ali postoje neke stvari koje bi taj odnos mogle osnažiti ili barem ponovo uspostaviti. Dobro. Recimo, mi imamo jedan institut postavljanja zastupničkih pitanja. I to bi u ideji trebala biti pitanja koja nas pitaju građani, ono što njih zanima jer mi njih predstavljamo, onda mi pitamo vladu.
Međutim, u praksi što se događa? Mi doista i postavljamo pitanja. Recimo, ja sam ih postavila 31, otprilike jednom mjesečno u ovom mandatu. Ali na ona škakljiva pitanja, unatoč propisanom roku od mjesec dana, vlada vam ne daje odgovor. I ta pitanja zapravo ostaju visiti u prostoru nekakvom. I onda zastupnici niti postavljaju pitanja, niti postavljaju kvalitetna pitanja. Građani ne misle da će zastupnici postaviti i dobiti odgovor na njihova pitanja. I ta se veza lagano kida i uništava. Ovdje sam ja u ovom poslovniku propisala da se, ukoliko ne odgovara u roku od 30 dana, oni vladini predstavnici, odnosno ministri koji to nisu učinili, sam Plenković, moraju nacrtati u Saboru i dati usmeno objašnjenje kao na aktualcu. Drugi problem koji svi gledamo i koji je zapravo vjerna slika Sabora previše često je prazna sabornica. To je nedopustivo. To je gotovo stalno. Mi ne možemo imati Sabor. Osim kad radi nečega nije važno da se ustroje. Najčešće vladajući, vidjeli smo da oporba se nevo nije ustrojila, nekad je bio opoziv. Ali dobro, vratit ćemo se na to. Da, ako želimo popraviti sliku prazne sabornice, ovdje sam ja recimo ponudila da se propiše kvorum od 1/3 zastupnika koji moraju biti prisutni na sjednici. Ali išla sam i dublje u rješavanje korijena problema toga da je sabornica nedovoljno puna, a to je u činjenici da se recimo saborski odbori i plenarne sjednice događaju u isto vrijeme. Pa ne možete biti na obje stvari. Ja sam ovdje propisala da se saborski odbori mogu sazivati samo kada nisu plenarne sjednice, dakle recimo ponedjeljkom i utorkom, a ostale dane plenarne sjednice. Jednako tako da ne možemo biti članovi više odbora. I to su sve različiti mehanizmi koji bi učinili saborske odbore, predložila sam i smanjenje njihovog broja na 4, fiksna poštujući tradiciju Sabora, a ostali da se prilagode ustrojstvu vlade. Kada bi se te promjene uzele u obzir, otvorila sam naravno i za sve prijedloge unaprjeđenja ovih ideja koje sam iznijela, mi bi imali Sabor koji bi bio operativan, funkcionalan i koji bi služio građanima, a ne samome sebi. Dakle, radili ste, to je konkretan baš prijedlog. Što, mislim, vaši kolege iz MOST-a, jeste li razgovarali sa drugim saborskim zastupnicima oko te potrebe da se reformira Sabor, odnosno izmijeni poslovnik? Kolika uopće svjesnost da bi to trebalo izgledati drugačije? Razgovarala sam ovako u hodnicima s mnogim zastupnicima i mnogi su svjesni i sami su isticali za vrijeme sjednica da poslovnik treba mijenjati. Neki od njih su mi se čak javili nakon što su vidjeli da sam iznijela konkretan prijedlog za koji sam se nadala će doći na dnevni red, pa da ću onda moći i otvoriti raspravu s njima o tom poslovniku i čuti njihove konstruktivne prijedloge kako da unaprijedimo rad Sabora, ali to se nažalost nije dogodilo. Neki od njih su mi se konkretno i požalili da su pokušavali pisati samom predsjedništvu da se neke stvari izmjene u poslovniku, međutim nikada nisu dobili odgovor. Moj poslovnik, da se nisam pobunila i zapravo tražila povredu poslovnika jer nije ušao u dnevni red, bi završio isto tako vjerojatno. I ono kao što jedan dopis u bespućima dopisa. To što smatram posebno poražavajućim i što je mene samo iznenadilo je da je Gordan Jandroković rekao da nikad niko nije uputio izmjene poslovnika u Hrvatski sabor u proceduru, nego je to dosta činio isključivo Odbor za Ustav. Ja se tu postavljam pitanje je li oporba doista toliko inertna ili je potpuno eutanazirana zbog načina na koji HDZ rukovodi sjednicama i funkcionira. Ali to je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Što mislite? Ne mogu dati jednoznačan odgovor na to pitanje, ali mnogo toga što HDZ čini, način na koji, recimo, Gordan Jandroković presjedava sjednicama gdje uzima sebi prostor, pozornicu za ekspoze, a ne da je jednako pravo saborskim zastupnicima da mu odgovaraju, oni se moraju držati poslovnika, on se ne mara, zapravo umrtljuje oporbu i posljedica toga su da je Sabor sveden na glasačku mašineriju vlade, da nema nikakvu faktičnu moć i da u konačnici evo ni oporba sama onda ne dolazi na glasanje jer niko više ne misli da to ima smisla. Ali to se može promijeniti. Recimo, ovaj poslovnik koji sam ja ponudila čini ono ključno. Uvažava parlamentarnu demokraciju i podvrgava vladu Saboru. I s drugim različitim izmjenama, recimo time da se ministri ne mogu pojaviti ako se smjenjuju i dolaze novi na odborima, nego moraju doći na plenarnu sjednicu. Jednako kao što oni osobno moraju zastupati svoje zakone, a ne slati državne tajnike. Ovo je parlamentarna demokracija, u Saboru su izravno izabrani predstavnici građana i vlada se treba podvrnuti Saboru, a ne obrnuto. I to je
temelj problema funkcioniranja sabora, a sve ovo što vidimo od prazne sabornice, nedolaska na glasovanje i rasprava koje se ne bave meritumom je tek posljedica nefunkcioniranja sabora. Uglavnom, da zaključimo, vaše konkretne izmjene su tu. Sad je prvo borba da to uopće dođe na dnevni red i to sad se čeka, dakle, odbor za Ustav. A nakon toga nastavljamo dalje pratiti ovu priču. Evo, saborske zastupnice koja je predložila nešto konkretno. Slučaj Žalac u emisiji TNT, N1 televizije, gostovala je gospođa evropska tužiteljica Tamara Laptoš, koja je potvrdila iz slučaja Žalac pokrenuti su novi postupci. Iznenađeni? Nismo iznenađeni. Možda je bilo i za očekivati, ali ponovit ću ono što nam svima upada u oči i što je žalosno i s obzirom na statistiku koju ona tamo spominjala, a to je da tek europske institucije procesuiraju korupciju u Republici Hrvatskoj. A i da građani povratno vjeruju isključivo europskim institucijama kada se radi o procesuiranju korupcije u Hrvatskoj. Što se tiče konkretnog slučaja Žalac, nažalost, naše glavno tijelo DORH se upravo na tom slučaju poskliznulo i kompromitiralo jer nije samo prema europskim uredbama predalo dokumente OLAF-u kao što je trebalo, nego je čekalo poziv europskog javnog tužitelja koji je uslijedio nakon intervencije jednog novinara da bi tek onda predao te dokumente. Isto tako, sama je glavna državna odvjetnica govorila da nema slučaj Žalac, da ne zna o čemu se radi, a na kraju se ispostavilo da imala i sastanak o njemu, o čemu je lagala u Hrvatskom saboru i da je zapravo predmet de facto držala u ladici. A opet svi su i dalje na svojim pozicijama. Da, to je ono što je temeljni problem u Hrvatskoj. Institucije ne treba devastirati, nego ih treba nanovo utemeljiti i osnažiti. Mi trenutno svjedočimo posljedice nekog očito lošeg kadroviranja, jer ja naravno moram postaviti pitanje kvalitete rada glavne državne odvjetnice u situaciju koju HDZ, koji se kontinuirano procesuira zbog korupcije, najviše brani. Mi imamo, što se nje tiče, dvije konkretne prilike u kojima ona nije govorila istinu, a kasnije i sama priznala da je došlo do propusta, tako da je teško vjerovati da se institucije obavljaju svoj posao u onom nepristranom smislu i doista se bave razotkrivanjem korupcije i kriminala u Republici Hrvatskoj u opsegu u kojem bi trebale, pa čak i ona izvlačenja o milijunima poruka koje one same ne mogu proći i izdvojiti bitno, da bi kasnije opet rekli da je to USKOK napravio, a oni nisu, a da bi vidjeli da je netko ipak u svom tom moru uspio prepoznati APA i sve ono što zapravo brine hrvatske građane. Da, i samo još jedno pitanje kratko za kraj. Prije vas je bio kolega s Indeksa, Goran Vojković, koji je rekao pa zašto se oporba fokusira na HDZ i korupciju? Zašto se ne fokusiraju na njihove konkretne prijedloge, dakle alternativne prijedloge zakona i u biti ne idu prema bazenu neodlučnih, čini se, kaže da idu prema bazenu HDZ-ovih birača da uvjere sve kako je HDZ loš, korumpiran, ovakav ili onakav, a trebali bi ići prema ovom bazenu neodlučnih, a prema Krodemoskopu ima ih više od 16%. Što vi kažete na to? Ne mislim da se oporba isključivo fokusira na korupciju. Možda je to slika koja preteže u hrvatskoj javnosti, jer kao inače negativne teme dobivaju snažniji publicitet. Evo, osobno sam predložila vrlo konstruktivnu reformu funkcioniranja sabora, što je jedan vrlo obuhvatan posao koji zadire u same temelje institucije koja godinama, desetljećima skuplja prašinu i koju se niko ne usudi dirati. Isto tako treba reformirati i cijelu Hrvatsku. Recimo, predložila sam i da se ekocid uvede u naš zakon kao kazneno djelo, što bi bila potpuna novina i prednjačili bi Europi u zaštiti prirode i okoliša. I dobila sam odgovor od vlade, a to sam napravila u suradnji sa katedrom za kazneno pravo Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dakle, jedan vrlo ozbiljan prijedlog i dobila sam odgovor od vlade otprilike da ćemo mi čekati Europu umjesto da sami rukovodimo u procesima koji su najbitniji da sačuvamo ono kvalitetno u našoj zemlji. Predlagali smo i mi kao MOST jedinstveni dječji doplatak, ukidanje poreza na prvu nekretninu i mnogo drugih konstruktivnih prijedloga, a cijelo vrijeme zapravo i radimo na alternativi postojećim politikama. Samo se pozitivne priče malo teže probijaju javnost. Evo, ja se pitam koliko bi se ideja reforme sabora, na kojoj sam ne mjesec, nego cijelo ovo vrijeme radila, dakle 2 godine, probila u javnost da nije došlo do polemike između mene i Gordana Jandrokovića. I to je, eto, nažalost, stvarnost unutar koje mi moramo pronaći svoje mjesto ako želimo
ponuditi ikakve politike, a potpuno se slažem da je naš temeljni zadatak pružiti alternativu i reći što mi nudimo, jer kritika, destrukcija je tek negacija postojećega. Nama treba konstrukcija da stvorimo i ponudimo nešto novo i vratimo povjerenje u politiku, ali prije svega u Hrvatski sabor. Gospođo Selak Raspudić, hvala na gostovanju. Hvala i vama i pozdrav svim gledateljima.